Više creepypasta za čitanje o mraku. Prošlo je 6 mjeseci od nesreće, ja zastrašujući napad na sindrom fantomskog kraja. To je zapravo odgovor na priču sa dvije rečenice, a postoji velika super kratka creepypasta u svojoj roditeljskoj niti ako tražite brzo čitanje. Moja mrtva djevojka nastavlja mi slati na Facebook je srčana, sablasna i razlog zašto se sada bojim jeste njezin gnjev. Počinje sa zalutalim Facebook postom i postaje sve zastrašujuće dok se kreće. Pazite da kliknete veze da biste vidjeli nathana snimke zaslona. Kraj priče igra se kao žuriranje u komentaru. Ponekad najstrašnija čudovišta izgledaju kao samo još jedno lice u gomili, kao u ovom nepoznatom creepypasti. Lako je propustiti užas u ovome, ali kada ga vidite nećete ga moći ni vidjeti. Ako idete u kuhinju za čašu vode, učinite to prije nego što pročitate. Nešto se vrlo čudno događa sa svojom ženom. I pokušajte se ne pitati tko će tamo da vas čeka. Bio sam dio QN Guarda u Engleskoj, objašnjava zašto je razgovor sa neznancima toliko zastrašujuće loša ideja. Ali ljudi koji su vam bliski mogu biti tako užasavajući. Tko zaista vreba u tami u podrumu, ova će priča potaknuti noćno zaključavanje spavaće sobe, ali još uvijek nećete moći spavati. I ta cijela nit puna je kraćih izvješća o ljudskim stvarima, susretima sa duhovima, ubojicama i onome što sada stoji iza vas. Zato prekidajte svoju nevjericu, zaključajte vrata, istaknite svjetla i usadite se za nekakvo čitanje koje uzrokuje rashlađivanje.